Pa mislim da je to jako dobar jednog saveza. Mi smo prije par mjeseci u svijetu bili u kontroli inspekciji, pogledano što je bilo u Pondi, izabrali tu opciju, sad do kraja to definirali. Ja sam s tim kampom jako zadovoljan hotelu, imamo sve vrhunske uvjete, ono što je bilo na raspolaganju. Mislim da je top izbor i sada nama još da neke stvari doradimo, poradimo i da u 11. mjesecu imamo pravi uvjete. Mislim da je to dobro, da smo izabrali kako treba, ali znate sami uvijek da onaj kamp koji donese rezultat je najbolji. Tako je u Rusiji bilo, možda da nije bilo na nekom visokom nivou što treba hrvatska reprezentacija, bio rezultat, tako da je to najbolji kamp u povijesti. Nadam se bude i ovaj. Neka tako i bude, ali dajte nam doista malo približite to. Nisu to kampovi kao što su ljudi navikli, ono, hoteli smještaju ovaj teren odmah jedan uz drugo, nego malo drugačije. Pa nema drugih uvjeta. Tu su 32 reprezentacije, neko je izabrao prije, niko nije dobio drugačije uvjete. Svaki ima hoteli i teren u gradu, tako svak se mora voziti, nema niko te idealne uvjete. To je tako, ovo je Katar, ovo je Doha, ovo je malo. Mala površina, tako da ne možemo sve skupa to zadovoljiti i mislim da je to dobro. Ono što nas sad bude zanimalo, da ćemo nakon ždrijeba odmah rješavati situaciju onoga pred kampa, u biti kad ćemo se skupiti i doći negdje ovdje, to je bitno sad da odradimo, ali mislim da hotel je dobar i to je takva situacija da imamo svoj mir koliko toliko, da imamo svoj kamp i trening i ne možemo tražiti što bolje. Ali, poprostite, što znači da je pred kamp, negdje ćete... Zato što mi se okupimo 13. 14. 11. ovisno kako bude ždrijeb. Ako bude utakmica 25. 26. morat ćemo i svakako ćemo doći odmah ovdje, da se odmah naviknemo, da dotiramo, nema puno prostora za treninge, za neke druge stvari, nego ćemo doći u ovaj dio, u regiju, da se pripremamo za utakmicu. Ali ne idete, dakle, odmah u taj hotel i smiješte, nego... Vidjet ćemo, čovjek, to čekamo i prije.